Dobar vam večer, cijenjeni gledaoci. Ovo je dnevnik D federalne televizije, gost večerašnjeg izdanja, predsjednik 90-ke Ilija Cvitanović. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer, srdačan pozdrav vama i gledateljima federalne televizije. Evo, gospodine Cvitanoviću, hajmo mi krenuti od današnjih aktivnosti u Američkom senatu. Govorilo se o Bosni i Hercegovini i da podvučemo crtu. Glavni kočničar je Milorad Dodik. Šta vi kažete? Dobro je da se u Američkom senatu govori o Bosni i Hercegovini, o situaciji i odnosima u Bosni i Hercegovini i to je potpuno nezanemariva činjenica. Mora se uzeti u obzir u ovom složenom političkom trenutku, pogotovo oni koji su identificirani kao kočničari ovog procesa, da američka administracija nije administracija koja nema utjecaja, ona je nekako dala blagoslov za ovakvu Bosnu i Hercegovinu. I evidentno je da se te kočnice moraju otkloniti. Evidentno je da se rad parlamenta mora otkočiti, da mora parlament profunkcionirati i jasno je da to blokira Milorad Dodik, odnosno SNSD, zbog neformiranja novog vijeća ministara, zbog neimenovanja novog mandatara. S druge strane imate situaciju oko ANP-a u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i po meni su to sve nepotrebne blokade, jer sam siguran uz malo volje, uz malo poštivanja onih ljudi koji su ih izabrali, uz malo odgovornosti prema ovoj državi da se može dogovoriti da uporedo procesi prate jedan drugog i da se završi napokon implementiranje izbornih rezultata i da nitko sebi ne može uzeti za pravo da blokira euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Ali evo, sudeći prema ovome što trenutno imamo na političkoj sceni, čini se da sebi uzimaju za pravo. Uzimaju sebi već dugo vremena previše za pravo. I mislim da odgovornost leži i na njima i na onima koji takvoj politici toliko vremena daju povjerenje. Jer je jasno da ova politika nema unutarnjeg kapaciteta ni snage u sebi da dođe do kompromisa, da dođe do rješenja krupnih i najvažnijih političkih pitanja za Bosnu i Hercegovinu. Dotakli ste se evo ANP-a, kažete zna se ko su kočničari, ko je taj koji blokira formiranje vlasti i generalno procese u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da vlasti nema ni godinu dana nakon formiranja izbora na sceni uslovljavanja raznih vrsta. Pričamo sada o državnoj vlasti, čini se da je nekako upravo ta priča u posljednje vrijeme u fokusu. Šta vi kažete na cijelu priču o slanju godišnjeg nacionalnog programa, o pristupanju eventualno NATO savezu kroz neki period koji slijedi? Ko tu treba da popusti? Dakle, budimo realni, pristupanje NATO savezu vrlo male veze ima sa trenutnim ANP-om o kojem govorimo. To je jedan dugoročan proces za koji će Bosni i Hercegovini, nažalost, trebati jako puno vremena. Prvo da kažem svoj osobni stav i stav stranke koju vodim. NATO bez iti jednog upitnika, bez uvjetno i pod svaku cijenu ući u NATO, jer time dobivamo i sigurnost, dobivamo i prostor za sigurnije ulaganje stranog kapitala, jer nitko neće uložiti svoj novac u ovakvu zemlju. Druga stvar. ANP je trebao biti davno završen. To je zakonsko rješenje koje je vijeće ministara već podavno trebalo završiti i poslati kao gotov čin. Govorimo o jednoj tehničkoj stvari i meni je potpuno neprihvatljivo i da predsjedništvo na ovaj način se odnosi o ANP-u. Izvolite, to je trebalo davno završiti. A šta sada predsjedništvo može? Šta može? Netko mora povući ručnu, reći ne može ova država dalje ovako. Netko mora reći dosta je. Netko mora prihvatiti. Republika Srpska proglasila vojnu neutralnost. Dodik kaže da apsolutno neće nikada dati zeleno svjetlo za NATO. Puno je stvari izgovoreno pa su na kraju promijenjene. Treba uvažiti činjenicu i stav i Republike Srpske u ovom trenutku i njihovu želju o vojnoj neutralnosti, ali ovdje nitko ne govori o ulasku u NATO. Ovdje se govori o jednom koraku tehničke prirode koji je produkt zakona koji smo već davno donijeli. Dakle, treba uvažiti i poštivati stav iz Republike Srpske. Također, iz Sarajeva, od gospodina Komšića, inzistiranja da predsjedništvo donese odluku o ANP-u u ovom trenutku, mislim da to nije pogodan trenutak za uvjetovanje. Mislim da se ovdje mora vratiti minimum povjerenja u te ljude koji bi trebali voditi ovu državu, bez obzira na njihov način izbora, bez obzira na sve što je se događalo prije i tijekom prošlih izbora. Jer ako ćemo imati takav odnos u predsjedništvu, onda definitivno ova država neće moći ići naprijed. I odgovornost je na tima koji sjede na najodgovornijoj poziciji u Bosni i Hercegovini. Osim na nivou države i na federalnoj vlasti postoje određena uslovljavanja, tako predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović kaže da federalne vlasti, evo, razmišljajući o tome da će državna vlast možda u skorije vrijeme biti formirana, da federalne vlasti nema bez izmjene izbornog zakona. Ja ne bih to nazvao uvjetovanjem. Za mene to nije uvjetovanje. Dakle, vi imate situaciju da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine već prije 2 godine, ako se dobro sjećam, donio presudu po apelaciji gospodina Ljubića o legitimnom predstavljanju. Za mene je uvjetovanje neprovođenje te presude.
Mi smo imali prijedlog izbornog zakona u državnom parlamentu koji nije bio dobio potrebnu većinu. No i brojnih drugih presuda koje nisu implementirane od strane Ustavnog i Evropskog suda za ljudska prava. Iz pozicije političara koji dolazi iz reda hrvatskog naroda govorimo o ključnoj presudi za nas Hrvate koji živimo u Bosni i Hercegovini, a to je mogućnost da za ključne pozicije biramo svoje predstavnike. Pa zar nije normalno da jedan proces prati drugi i uspostava nove federalne vlasti i izmjena izbornog zakona? Jer dosta puta do sada je nešto bilo dogovoreno, pa je to otišlo u potpuno drugom smjeru, prvenstveno mislim na izborni zakon, kada su neka načela i principi dogovoreni i onda kada se završi proces formiranja vlasti, više se ništa ne dogodi. Ali nije to uvjetovanje. Uvjetovanje je neprovođenje presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. A što se tiče neformiranja federalne vlasti i njene povezanosti sa državnom vlašću, dakle, nemoguće je promijeniti izborni zakon bez državnog parlamenta. Vjerujem da će uskoro, ja stvarno vjerujem da će uskoro se glave ohladiti, da će u jednoj pomirljivoj atmosferi, prvenstveno u federaciji, zašto želim reći prvenstveno u federaciji? Federacija je američki produkt. Ona počiva na povjerenju Hrvata i Bošnjaka. Ona počiva na našem međusobnom dogovaranju. Šta se tu promijenilo na nivou federacije kada već govorite o tome da iz federacije potiču, odnosno bi trebale poticati kako pozitivne dobre promjene, pozitivne promjene, tako federacija sigurno nosi ovu državu. Odrasta. Šta se dogodilo? Dogodio se nasrtaj na Dom naroda, na Klub Hrvata od predstavnika političkih strana koji dolaze iz bošnjačkog naroda. Dolazio se nelegitiman izbor člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. Budimo realni. Mi govorimo o činjenicama koje su mjerljive. Vrlo jednostavno je izbrojiti koliko je ko dobio koji glasova. Dakle, ne želim biti nekorektan prema nikom, nego želim ih pozvati da vratimo federaciji ono što ona mora biti. Dakle, da. Federacija mora biti ključ rješenja, a ne dio problema za Bosnu i Hercegovinu. Promijenimo taj izborni zakon. Govorimo samo o dvije pozicije, govorimo samo o predsjedništvu i o Domu naroda. Ne govorimo o predstavničkim tijelima, ne govorimo ni o čemu drugom. Govorit ćemo, gospodine Cvitanoviću, svakako i o Željku Komšiću, činjenici da je u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Ajmo još samo nakratko oko izbornog zakona. HNS izašao sa određenim prijedlogom izmjena izbornog zakona. U čemu se ogleda i šta bi mogao da donese? Dakle, prijedlog. U parlamentarnim klupama je nekoliko prijedloga koji su došli iz Hrvatskog narodnog sabora o izmjenama izbornog zakona. Na zadnjoj sjednici predsjedništva u Drvaru 10. listopada je donesena odluka ne o novom prijedlogu ili novom modelu, već da se pozove partnere koji nose legitimitet u bošnjačkom narodu, prvenstveno SDA, da se u jednoj pozitivnoj atmosferi otvore razgovori o načelima i principima izmjena izbornog zakona i na osnovu toga ćemo vrlo zgodno doći do modela kako promijeniti taj izborni zakon. A šta su sada glavne tačke, evo recimo u tom dokumentu, prijedlogu? Šta je pitanje grada Mostara, pitanje Doma naroda i pitanje predsjedništva Bosne i Hercegovine? To su glavne tačke. To su tri stvari koje jedna drugu nose zajedno, koje su povezane i ja vjerujem uz kompromis, uz jedan uzmak, ako treba jedan korak natrag svih sudionika u ovom procesu, da možemo doći do rješenja i da možemo doći do dogovora, jer mislim da ova situacija ne odgovara nikom, niti jednom građaninu u Bosni i Hercegovini, pa bio on Hrvat, bio on Bošnjak. Nama je kompromis ključ svega. Ja nekako vjerujem, uz malo bolje političke volje, uz malo predaniju podršku međunarodne zajednice. Evo, prije dva dana sam razgovarao sa veleposlanikom Europske unije novim u Bosni i Hercegovini, upoznavajući ga što znači izborni zakon, pokušavajući iz naše pozicije objasniti šta to znači, njihovu veću uključenost i u izmjene izbornog zakona, jer očito je da su svi ostali procesi zarobljeni zbog ovih krupnih političkih pitanja. Ne govori se o gospodarskom stanju, ne govori se o socijalnom stanju, ne govori se o zdravstvu, a situacija nam je tu sve gora i gora, svakodnevni odlazak iz zemlje, jer smo svi zarobljeni pričom o izbornom zakonu. Dakle, po kafićima se priča o izbornom zakonu, u svim kružacima se priča o izbornom zakonu. Mi moramo osloboditi ovaj narod i ostaviti tu priču iza nas, prihvatiti da u ovoj zemlji žive tri naroda koji su u njoj uvijek živjeli, koji su konstitutivni, koji su susjedi, koji mogu zajedno živjeti, ali za te ključne pozicije koje su u Daytonu predviđene da je nužan nacionalni legitimitet, da ostavimo da svatko sebi bira člana predsjedništva, da svatko sebi bira izaslanike u Dom naroda i da dopustimo gradu Mostaru da napokon nakon 10 godina održi izbore kao i sve ostale sredine u Bosni i Hercegovini. Ne znam uopće zašto je grad Mostar postao slučaj. To je najmračnija strana, čini mi se, Bosne i Hercegovine kada je riječ o izborima, potpuna nedemokratska jedna situacija, ali evo, često spominjete Željka Komšića. Šta je za vas Željko Komšić? Ne previše. Smatrate li ga svojim predsjednikom? Ne.
predstavnikom svog naroda, ne smatram Željka Komšića predstavnikom hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Vi se morate vratiti u kampanju i ono predizborno i postizborno vrijeme, čuti retoriku. Dakle, ta retorika je bila takva da nije bilo moguće da Željko Komšić dobije glas od iti jednog Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja osobno poznajem Željka Komšića i nemam ništa protiv Željka Komšića, ali način njegovog dolaska na mjesto u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Kako znamo čije glasove Željko Komšić dobio? Vrlo zgodno je izračunati tko je čije glasove dobio. Dakle, imamo po općinskim izbornim povjerenstvima točno rezultate, gdje živi, koliko Hrvata, Bošnjaka, šta je ko dobio. Ne želim ja brojati ta krvna zrnca, već smo dovedeni u poziciju da jednostavno se to mora raditi. Ja sam sam sebi smiješan, nisam taj tip političar, ja sam umjeren političar koji voli svoju državu, koji je spreman za nju se žrtvovati. Ali s druge strane, isto tako činjenica da je Dragan Čović dobio koliko, 140-150 hiljada glasova. Koliko je biračkog tijela hrvatskog? Pa oko 180 tisuća Hrvata izašlo na izbore. Koji su izašli, a oni koji su imali pravo glasa su ostali kod kuće iako su podržavali eventualno Dragana Čovića. Ostatak koji se nalazi na biračkom popisu u velikoj mjeri odselio iz Bosne i Hercegovine zbog svih pogrešaka politika koje su predstavljale i Hrvate i koje su Hrvati vodili. Zbog svih odluka, zbog neimaštine, zbog nepotizma, zbog kriminala, zbog korupcije. Oni ne žive vjerojatno u Bosni i Hercegovini. Budimo realni, nazovimo stvari pravim imenom. Tu je izišlo do 200 tisuća Hrvata. Gospodin Čović je dobio 155 tisuća, koliko se sjećam, gospođa Zelenika 25 tisuća. To je taj hrvatski legitimitet koji je na prošlim izborima legitimiran u glasačkim kutijama. Dobro. Šta je pogrešno u tezi gospodina Komšića da on ne želi da bude predstavnik samo hrvatskog naroda, već svih građana u Bosni i Hercegovini? Vjerujete li vi njemu kad to kaže? Šta on to pogrešno radi pa vi smatrate da on ne treba bude, osim ne treba da bude član predsjedništva Bosne i Hercegovine, osim činjenice da je izabran na način kako je izabran. Kako ocjenjujete njegov rad u predsjedništvu? Ali vi zaboravljate najvažniju činjenicu, a spominjete dakle način kako je izabran. Ja nemam ništa protiv Željka Komšića da on bude hrvatski član predsjedništva, da ga Hrvati izaberu. Jer nisu u Dayton došla tri folklorna društva. Jasno. U Dayton su došle tri zaraćene strane koje su napravile mir i u Daytonu, u duhu Daytona je predviđeno da Hrvat bira Hrvata na mjesto predsjedništva, da ga bira u Dom naroda. Ovo je zlouporaba Daytona. Bez obzira na tumačenja da je to legalno, ovo nije ni legalno ni legitimno. Ovo nije u duhu sa Daytonskim mirovnim sporazumom. Uzmite samo za vitalni nacionalni interes člana predsjedništva gospodina Komšića, na koji klub će se on pozvati? Neće imati niti jednu ruku u klubu Hrvata u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine u Domu naroda, jer je Dayton predvidio to mjesto kao zaštitu vitalnih nacionalnih interesa. Dakle, to je sve unutar povezano i mislim da je ovo prvenstveno nepošteno. Ovo je razgrađivanje Bosne i Hercegovine. Ovo je ono što nama, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ne dopušta da je volimo punim kapacitetom. I to treba zaustaviti. To treba promijeniti. Ja vjerujem da u nositeljima, ključnim nositeljima legitimiteta u bošnjačkom narodu, pa i ostalim političkim opcijama, je sazrelo vrijeme da se prihvati da se u to područje ne smije ulaziti, da to nije Bosna i Hercegovina. Ne, da tu leži glavni problem. Dolazimo tu do ideje građanske Bosne i Hercegovine. U američkom senatu danas bilo govora o tome kako se vlast i generalna retorika u Bosni i Hercegovini nekako temelji na nacionalističkim idejama, izjavama, stavovima i tako dalje. Da li bi građanska Bosna i Hercegovina bila dobra alternativa sadašnjoj, kako mnogi ocjenjuju, sredini u kojoj vladaju nacionalne tenzije? Znate kada je moguća građanska država? Kada se riješi ova kolektivna nacionalna prava o kojima govorimo. U ovom trenutku težnje pojedinih političkih opcija za građanskom državom u sebi nose nešto drugo. To bi bilo nametanje volje manjinskim narodima u Bosni i Hercegovini. To ne bi bila pravedna građanska država. Ja mislim da je ovdje moguća jedan balans između kolektivnih i individualnih prava i to bi zagarantiralo jednaka prava i naroda i građana i nitko se ne bi osjećao zapostavljenim. Dakle, mislim da u ovom trenutku govoriti o građanskoj državi nije trenutak, ona nije moguća i da ona ima potpuno druge težnje, da to ne bi bila jedna uređena zapadna demokracija građanskih država. Evo, kada spominjete sada manjinski narod, a malo čas ste se dotakli predizborne retorike i kampanje određenih političara, kada smo upravo kod te predizborne kampanje. Prije izbora ste vi govorili kako Čović najavama o blokadi vlasti, a znamo da su njegove izjave išle u tom smjeru ukoliko ne uđe predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da će doći do blokade vlasti, evo vidimo da se to desilo, da na taj način samo plaši građane, te da na taj način želi homogenizirati Hrvate u Bosni i Hercegovini, plašeći ih dominacijom druga dva naroda
i njihovim svođenjem na nacionalnu manjinu. Mislite li godinu dana nakon izbora isto tako, pogotovo s obzirom na činjenicu da sa HDZ-om Bosne i Hercegovine sada imate i zajednički sporazum? Znate što mislim što je homogeniziralo Hrvate u Bosni i Hercegovini i što je u najvećoj mjeri doprinijelo rezultatu i Dragana Čovića i HDZ-a BiH na proteklim izborima? Strah od izbora Željka Komšića i vrlo žestoke retorike koja je dolazila od većine političkih stranaka iz Sarajeva. Jamčim vam da smo imali promijenjen izborni zakon prije prošlih izbora, da bi 90-ka na prošlim izborima osvojila ne 20% hrvatskog legitimiteta, već minimalno 35%. Ne znam, možete li razumjeti šta hoću reći? Strah je postojao da će netko drugi izabrati predstavnike. I Hrvati su se homogenizirali oko najjače političke opcije kako su i oni percipirali. To je ključno pitanje, jer mi se kao narod ne možemo demokratizirati dok nemamo slobodnu mogućnost izbora i natjecanja bez utjecaja nekoga trećeg tko će biti izabran. Ja jednostavno ne znam je li bosansko-hercegovačka javnost razumije u kakvoj poziciji se nalazi i 90-ka i ja kao predsjednik 90-ka i predizborno i postizborno. Pa hajde nam objasnite u kakvoj situaciji se nalazi 90-ka. Jednostavno smo osuđeni da nemamo taj pluralizam kod Hrvata. Jednostavno smo osuđeni da mi moramo zajedno nastupiti i prema Bošnjacima i prema Srbima i prema međunarodnoj zajednici dok ne dođemo do rješenja ključnih nacionalnih pitanja. I zadnji izbori su to pokazali. Da nismo bili zajedno, imali bismo ponovo neku novu platformu ili alijansu. A već imamo člana predsjedništva koga hrvatski narod nije izabrao. To je ono što me motiviralo za sporazum. Pa mi ćemo biti suparnici čim se promijeni izborni zakon. Da, hrvatski narod mora, hrvatski narod mora imati, mora, pa bit ćemo mi suparnici na lokalnim izborima u pojedinim sredinama gdje nije ugrožen nacionalni interes. Želim da javnost shvati da ovdje nema, dakle mi smo potpisali koaliciju sukladno našem izbornom rezultatu. Mi smo osvojili 20% i natjecali smo se da bismo bili u poziciji i rješavati probleme i pomagati ljudima, da budemo dio izvršne vlasti i zakonodavne onda gdje postojimo. Pa evo, pred nama je vrijeme, nadam se da će se formirati te vlasti. Osim izbornog zakona, imate li sa Draganom Čovićem nekih zajedničkih dodirnih tačaka kada je riječ o drugim pitanjima važnim za funkcionisanje države? Imamo razgovore o lokalnim izborima, o sredinama gdje su Hrvati u manjini, gdje moramo ići zajedno. A ključna poveznica ove priče je izmjena izbornog zakona koja nas drži na okupu i u okviru HNS-a. I HNS kao takav će postojati dok se ne riješe ključna nacionalna pitanja. U ovakvoj Bosni i Hercegovini je to stol za koji možemo iznijeti sve, bez obzira što sam ja u HNS-u svašta izrekao. Bio nezadovoljan 100 puta. I sad koliko sam zadovoljan, to je moja intimna stvar, ali je dok je god Bosna i Hercegovina ovako uređena, ja ću biti dio HNS-a dok vodim ovu stranku, nikada ga neću napustiti, jer nam taj stol treba da koordiniramo zajedničke nacionalne politike, jer Srbi imaju republiku, Bošnjaci su većinski narod u federaciji, hrvatski narod jednostavno nije u istoj poziciji. Moramo biti realni, ni u izboru, ni u odlučivanju. Sjetite se nametnutih amandmana oko federalne vlade. Dakle, mi nemamo nikakvog prostora za blokadu u federalnoj vladi, jer je promijenjen Daytonski ustav kada je morao postojati minimalno jedan Hrvat koji će glasovati za takvu odluku. Jeste li za treći entitet? Ja sam za novo uređenje Bosne i Hercegovine. Na koji način? Bio to treći entitet, bio to četvrti entitet. Federalizacija, ali da nitko ne misli da će Milorad Dodik davati Hrvatima treći entitet. Ako ćemo govoriti o federalizaciji, govorit ćemo o jednoj novoj međunarodnoj konferenciji o Bosni i Hercegovini. Govorit ćemo o cijeloj Bosni i Hercegovini. Šta znači da Milorad Dodik neće dati? Pa često puta smo čuli priču podijeliti federaciju. Meni je to potpuno neprihvatljiva priča. Ja hoću treći entitet o kojem govori on, a i svi ostali, ako će u njemu biti i dio Modriče, i Derventa, i Komušina, i Bosanski Brod, ako ćemo na taj način razgovarati. Ali očito to nije rješenje. Rješenje je kompromis i mi imamo zadani okvir, Daytonski mirovni sporazum. Držimo se Daytona koji je u ovom trenutku takav kakav je. Jeste li za Dayton 2, Martin Draguž, nedavno u našem magazinu Mreža? Ma šta god znači o Dayton 2. Ja sam za svaku promjenu ustava koja će dati mogućnost ovoj državi da bude zemlja ravnopravnih naroda, da bude funkcionalna država, da bude država u kojoj mladi iz nje neće odlaziti glavom bez obzira jer nemaju šanse, jer nemaju mogućnosti ni za radno mjesto. To su želje svih nas. Mogućnosti su nažalost trenutno takve da kompromisa baš nema. Ajde, nažalost, samo još kratko za kraj o situaciji unutar HDZ-a 1990. Uživate li podršku svojih kolega? Dakle, uživam ogromnu podršku, 90% podršku u stranci ili čak možda i veću na središnjem odboru na kojem smo donosili ključne odluke. Od 80 nazočnih ljudi, 75 je podržalo moj prijedlog i to u kontinuitetu ide tako. I nemam problem s tim. Ja sam svoj mandat stavio stranci na raspolaganje. Dobio sam ponovo povjerenje. Pripremamo lagano izborni sabor. Provodimo izbore od općinskih, županijskih
opštinskih odbora do predsjedništva središnjeg odbora i pozivam sve one u HDZ-u 90 koji imaju ambiciju i misle da treba voditi drugačiju politiku. Ja nikada neću iskočiti iz nacionalnog političkog okvira i nikada neću dopustiti nikom ni Bošnjaku ni Srbinu da više voli Bosnu i Hercegovinu od mene. Ako neko misli da to nije dobar stranački smjer, bit će izborni sabor vrlo brzo, može se svatko kandidirati. Ja definitivno, kako stvari stoje, bit ću jedan od kandidata za predsjednika stranke i vjerujem u povjerenje koje će mi dati moje stranačke kolege, usprkos i pogreškama koje kada radite moraju se dogoditi. Jednostavno, odluke se moraju donositi. Ja nisam u životu kalkulant, donosim odluku, stojim iza odluke, uvjeren sam da ispravna, vrijeme će pokazati je li ili nije. Hvala gospodine Cvitanoviću za izdvojeno vrijeme. Hvala vama. Cijenjeni gledaoci u Dnevniku D, toliko vama, hvala na pažnji i doviđenja.